Osim za domaći Dubrovački zimski festival, namijenjen je i gostima. Na Stradunu će za doček nove godine zapjevati Zdravko Čolić, a upravo zbog toga iz grada poručuju kako očekuju veliki broj gostiju. Oko 5000 bilo je prošle godine noćenja u vrijeme nove godine. Ja vjerujem da ćemo barem 30% više imati ove godine, ali s obzirom da je, kao što sam rekla, još rano, jedino hoteli imaju neke najave. Privatni smještaj još uvijek nema precizno, ne možemo doći do preciznih informacija, ali mi se nadamo svakako boljim rezultatima nego u prošle godine. U očekivanjima optimistični iz turističke zajednice grada Dubrovnika. Ono što smo mi provjerili su hoteli koji su planirani biti otvoreni za vrijeme cijeli 12. mjesec za novu godinu i oni su nam rekli da im je booking odličan. Popratili smo ono što se događalo u Hrvatskoj, recimo gore na sjeveru Hrvatske što se tiče agencija koje imaju aranžmane koje prodavaju recimo novu godinu u Dubrovniku. Napravili smo promociju u okolnim zemljama, tu u prvom redu i najviše u stvari računamo na Bosnu. Promocija festivala išla je upravo u tom smjeru, pa su osim plakata o adventu u Dubrovniku stanovnici Ljubljane mogli saznati i preko reklame na gradskim autobusima. A osim hotela važni su i ugostitelji. Iz turističke zajednice grada Dubrovnika raspisali su javni poziv za dodjelu potpora ugostiteljima za organizaciju koncerta ili drugog zabavnog programa tijekom trajanja festivala. Sasvim sigurno će se to odvijati u Vali Lapad, na Bunićevoj poljani gdje smo došli zapravo do jednog odličnog koncepta i na inicijativu tih ljudi. Oni su se sami udružili i oni će imati svoje posebne programe, posebnu gastronomsku ponudu. Jedini je uvjet bio pri ostvarivanju prava na sredstva turističke zajednice da ne kolidiraju sa velikim programima Dubrovačkog zimskog festivala. Mislim da smo u tome uspjeli. Cilj je da što više ugostiteljskih objekata ostane otvoreno i tijekom zimskih mjeseci, a je li se u tome uspjelo, bit će poznato već za koji tjedan.